Postoje učenici koji dolaze iz obitelji čiji socijalni status ne omogućava dakle ove dodatne pripreme i sve ostalo, je nešto što mene čini i pomalo nesretnim. Dakle, ja mislim da nisam idealist, ali za mene će osnovna škola ispuniti svoju funkciju u cijelosti onog trenutka kad će učenici, neovisno o svome socijalnom podrijetlu, urbani, ruralni i slično, uvijek svi imati istu šansu. U ovim okolnostima u kojima sada živimo, konkretno kad je u pitanju i državna matura, dakle, svi maturanti nemaju istu šansu. Dakle, postoje maturanti koji si mogu priuštiti, njihovi roditelji i tako dalje, posebne pripreme, posebne instrukcije i tako dalje, a postoje oni, nažalost, koji to ne mogu. Postoje čak i objektivni razlozi. Maturanti iz manjih sredina sigurno nemaju toliko mogućih ponuda te vrste kao što to imaju maturanti u Zagrebu, Splitu, Rijeci ili Osijeku. S druge strane, što se tiče nacionalnih ispita, u ovom trenutku, i to često komuniciram prema i učiteljima, a naravno i prema roditeljima i učenicima, mi za nacionalne ispite doista želimo da se učenici ne pripremaju. Jer mi želimo, dakle, detektirati stvarno stanje trajno stečenih znanja u ciklusu od 1. do 4. razreda, odnosno od 5. do 8. Stalno komuniciram prema ravnateljima. Nemojte tražiti od vaših učitelja dodatne pripreme, osim onih koje su redovite kroz dodatnu i dopunsku nastavu. I zato sam, dakle, protiv instrukcija, protiv određenih tvrtki ili subjekata, kako god ih nazvat, koji nude pripreme za nešto što nije potrebno, i u tom smislu na neki način apeliram i na roditelje, jer mislim da je korisnije i učeniku i roditelju da dobiju pravu sliku koja ih ništa ne košta. Dakle, oni će dobiti do kraja nastavne godine točnu sliku stanja sposobnosti svoga djeteta,